Evo, dobar dan svima. Hvala vam svima na dolasku, što ste se odlučili pridružiti danas ovom našem događanju vezano uz promociju knjige koju smo pripremili. 13 autora je na tome radilo, ali sigurna sam da su i mnogi među vama doprinijeli sadržaju knjige zato što je nastala temeljem brojnih pitanja naših i poduzetnika i građana i ljudi koji rade u javnom sektoru, a ima vas puno ovdje koje ja već dugo jako znam i zajedno smo radili na puno projekata i poslova. I temeljem takvih pitanja iz prakse su naravno nastali onda i dijelovi knjige koji su vezani uz mogućnosti korištenja EU fondova u Republici Hrvatskoj. Ja se neću posebno predstavljati, neću ni vas sad poimenice nabrajati ko je sve u dvorani, jer bi to naravno dosta dugo trajalo. Zahvaljujem našoj saborskoj zastupnici koja se isto tako pridružila i došla, ali isto tako i poduzetnicima koji su često dolazili i u ured s kojima smo razgovarali. Samo ću kratko proći malo stanje korištenja EU fondova, a onda vidjeli ste po programu, zamišljeno je da imamo okrugli stol koji će inače moderirati gospodin Zvonimir Savić i onda ćemo kroz njegova pitanja proći malo sadržajno knjigu, a onda ono što je najvažnije su vaša pitanja koja će biti glavna i osnovna da se onda detaljno još obrate mogućnosti korištenja EU fondova u Republici Hrvatskoj. Ja sad gledam gdje je. Aha. Otprilike svi znamo ova brojka 10,7 milijardi eura je zapravo i na naslovnici knjige i o njoj stalno svi govorimo i ovdje se otprilike vidi sadržajno kako su ti novci podijeljeni po fondovima i onda naravno u okviru svakog od fondova se raspisuju natječaji, odnosno u okviru operativnih programa u kojima su i fondovi, raspisuju se natječaji na koje se možete javljati. U pozadini će se čitao vrijeme vrtiti malo slajdovi o tome koji su natječaji trenutno otvoreni i što je u najavi. Tako da onda možete vidjeti zapravo kako se ti novci u Republici Hrvatskoj mogu potrošiti. 10,7 milijardi eura, znači 75 i više 80 milijardi kuna, novci koji su vrlo, vrlo značajni u 7 godina, ali kad se podijeli sa 7, a onda na godišnjoj razini je opet značajno, iznad 10 milijardi kuna na godišnjoj razini, ali svejedno je često bilo pitanje zašto mislite da će tih 10 milijardi kuna promijeniti stanje u Republici Hrvatskoj, a proračun koji je 120 milijardi kuna ne mijenja to stanje. Odgovor je naravno u ovoj našoj strukturi proračuna, zato smo je namjerno tu i pripremili. Proračun je poprilično fiksiran uz različite rashode koji su jednostavno zadani na neki način, naravno da se može različitim promjenama u načinima rada utjecati na ovu strukturu i na raspored tih rashoda, ali ono što je trenutno, evo to je iz 2015. godine, znači pogledajte koliko je, 21% proračuna su rashodi za zaposlene, a 38% proračuna su mirovine, naknade za nezaposlene, porodiljne naknade, znači sve ove socijalne naknade, kad to zbrojimo već smo na 59%. Znači 60% proračuna je samo to, plus materijalni rashodi, pa rashodi za kamate. Dolazimo vrlo brzo na nekih 70-80% proračuna koji je fiksiran, a koliko malo zapravo ostaje za razvoj. To su ovi rashodi za nabavu nefinancijske imovine koji su u planu 3%, ali u konačnici se uvijek realiziraju i puno manje. To je sve vezano uz bolnice, škole, sudove, uređenje, dakle opremanje svih tih ustanova. Onda nije ni čudno kad kažemo da zapravo nemamo puno toga i roditelji koji imaju djecu u školi znaju da često nose od papira, maramica i svega ostalog dnevno, da ne govorimo o drugim institucijama. Znači, nedostaju neke osnovne stvari koje su ipak važna poruka o standardu jedne zemlje. I to je ono što se u Republici Hrvatskoj mora promijeniti i to je ono čemu služe evropski fondovi, ali u prvi plan ne želimo staviti samo
to standard kroz javne usluge i javni sektor, nego su temelj uvijek poduzetnici. Znači, prvi prioritet mora biti gospodarstvo i poduzetništvo, jer se onda iz toga generiraju ti prihodi koji nam mogu pomoći u podizanju standarda. Ja sam se zato često ljutila da je nekako premali udio sredstava za poduzetništvo i gospodarstvo u našim operativnim programima i da smo morali imati taj jedan obrnuti način razmišljanja. Što se tiče iskorištenja, pred nama je još jako puno posla. Dakle, Republika Hrvatska je na kraju 2015. bila zadnja sa 59,7% iskorištenih sredstava i to iz razdoblja 2007-13. Znači, ovo pokazuje da moramo puno toga odraditi u kratko vrijeme. I otprilike, ovo mi je jako interesantan slajd, jer iz ovog svi zapravo možete shvatiti što se događa i koliko je važno hvatati tu dinamiku ugovaranja i trošenja europskih sredstava. To je na jednoj globalnoj razini. Naravno, poslije ćemo kroz okrugli stol ući u detalje pojedinih korisnika, onog što svakog od vas zanima. Ali globalno, da vidite, ovo se događa svakoj zemlji, a kod nas je još nekako dodatno izraženo. Znači, ova plava crta su dodijeljena sredstva. I sad iz godine u godinu te dodjele, kako smo postali država članica, se stalno povećavaju. Tako je već skok bio u 2013. sa onom prvom alokacijom za pola godine, 450 milijuna eura, pa smo došli na 1,3 milijarde. Pa nam je onda dodijeljena gotovo čitava milijarda nova, pa 1,5 milijarde nova za 2015. A onda se to dalje diže ponovno za 1,5 milijarde u 2016. Znači, ta dodijeljena sredstva su iz godine u godinu sve veća i veća. Ono što bi mi morali naravno pratiti na godišnjoj razini tu dodjelu sa ugovaranjem. Znači, važno je ugovoriti sva ta sredstva pa da se projekti krenu vrtiti. I onda, naravno, plaćanje polako prati dinamiku. I ono što bi bilo dobro je da je ugovaranje uvijek iznad ovog što je dodijeljeno, pa smo onda tako sigurni da ćemo potrošiti čitavu dodjelu. E sad, šta se nama događalo? Što se tiče plana ugovaranja, a on je bio relativno dobar, iako sam ja znala često reći nedovoljno ambiciozan, jer bio bi ambiciozan da je preko ovih dodijeljenih iznosa. To je ova tu iscrtana crvena crta. I tu vidimo, znači, da je plan, ajde, nekako pokušavao pratiti alokaciju, ali ipak je bio ispod alokacije. Ono što je problem je realizacija tog ugovaranja, koja je kontinuirano ispod onog što je dodijeljeno. I šta se zapravo događa? Vidite kako se događaju škare. Znači, dodjela ide sve više gore, a ugovaranje, stvarnost, vrlo, vrlo sporo prati zapravo ono što je dodijeljeno. Događaju se te škare koje vode državu u siguran gubitak sredstava. I to je ono što se nikako ne smije dogoditi, jer su ta sredstva potrebna nama za gospodarski rast i razvoj. To moramo, znači, prekinuti i mora se dogoditi sad jedna nagla promjena u ugovaranju. I ja se nadam da ćemo sljedeći put, kad se nađemo, kad budemo gledali dalje što se događa s ovim istim grafom, imati u ovoj crvenoj crti promjenu prema gore i da ćemo početi sustizati ovu plavu krivulju i, znači, ta dodijeljena sredstva. I tako onda, naravno, kad je malo ugovaranje, malo je i plaćanje, malo je i povlačenje sredstava i, naravno, zbog toga jesmo ovdje gdje jesmo na kraju 2015. godine. Tako da, evo, to je isto tako se kroz proračun vidi na koji način su sredstva izvršena, to neću posebno prolaziti. Uglavnom, ono što je jako bitno za uspješno korištenje EU fondova je, i to se stalno ističe, jako puno edukacije i rada s ljudima, ali na svim razinama. Znači, nije samo bit u ministarstvima i tijelima državne uprave, nego i u lokalnim jedinicama i u poduzetnicima. Ono što često u Europskom parlamentu ističemo kad razgovaramo s Europskom komisijom, a sad nekako Europsku komisiju isto pokušavamo pogurati da bude fleksibilnija i bliža našim ljudima,
građanima čitave Evropske unije, za Republiku Hrvatsku, naravno našim ljudima, cilj je da se te procedure koje su vrlo komplicirane kad dođu na razinu krajnjeg korisnika zaista pojednostave. Evropska komisija kaže, a mi onda izdamo priručnik, pa taj priručnik od 500 strana bi sad trebao proučavati poduzetnik sa 5 zaposlenih ili 10 zaposlenih. Znači tu nema tog kapaciteta na razini krajnjeg korisnika i ono što je bitno promijeniti, a vi se svi s tim suočavate svakodnevno, posebno oni od vas koji ste imali projekte. Vi dobijete projekt, dobijete novce, a zapravo od nikog savjet možete li nešto napraviti ili ne možete nešto napraviti. I to je problem. Tek svi čekaju, svi nekako iščekuju da završite pa da onda iskontroliraju pa utvrde da to nešto nije bilo dobro pa vi vraćate novce. Ali za vas je tad kasno. Znači taj sustav mentoriranja se mora uvesti i mora profunkcionirati. Da tijela državne uprave, ako ne mogu ona, onda pronaći agencije koje će se moći time baviti i biti produžena ruka po sustavu mentorstva. Ne možemo pustiti poduzetnike, prepustiti same sebi da provode postupke javne nabave koje inače nikad ne moraju za sva sredstva provoditi. Za ova tu moraju, ali ne smiju biti prepušteni sami sebi i onda da im se retroaktivno otkriva da su nešto napravili krivo i da gube novce. Jer je zajednički cilj svih nas da se ti novci potroše. Znači, to je ono što moramo promijeniti i to je to znanje koje u sustavu mora izrasti. I ono što je još jako bitno, zašto ovo uključivanje? Ovo uključivanje i poduzetnika i lokalne razine ne samo u fazi pripreme programskih dokumenata koju smo prošli, pa postoje već operativni programi, nego u fazi pripreme natječajne dokumentacije. Ovdje je puno i naših ljudi iz ministarstava koji rade na tome i to je važna poruka za njih. Znači, kad se rade natječaj, kad se definiraju uvjeti u natječajima, moramo imati suradnju sa onima na koje se to odnosi. Da ti kriteriji budu životni, da budu nešto što ti ljudi mogu ispuniti. Ne možemo imati, ja stalno ponavljam taj primjer natječaja za poduzetnike, gdje je 650 tisuća kuna za naše male i srednje poduzetnike ogroman novac. Ko to može staviti sa strane na račun i čekat neku odluku da se odobri projekt da bi koristio taj novac? U današnjim vremenima nema te likvidnosti i takvih novaca kod malih poduzetnika. A ulaganje od 1.100.000 kuna je veliko ulaganje. A on za male i srednje poduzetnike. A ono je minimum u ovom natječaju koji je otvoren za poduzetnike. Znači, to je promašeno. Zbog toga se nije javilo jako puno malih i srednjih poduzetnika. I to je ono što trebamo promijeniti. Ili situaciju gdje se na ove natječaje za poljoprivrednike natječu na istom natječaju veliki i mali. I to će isto Saša objasniti, pa onda veliki zapravo pojedu sve novce malima jer ne možemo imati u istoj utrci i one koji su administrativno puno snažniji i financijski puno snažniji sa onima koji su puno manji. Tako da to je dakle nešto što moramo mijenjati ako želimo biti uspješni u korištenju EU fondova, a uspješnost korištenja EU fondova je jedna zajednička priča i državne administracije, i poduzetnika, i neprofitnih organizacija, i znanstvenika. Svi moraju biti jedan veliki tim, disati kao jedno, raditi zajedno da bi mogli biti uspješni kao država u cjelini. Evo, hvala vam na pažnji. Ovim otvaramo naš okrugli stol. Pa evo, prvo će doći moderator okruglog stola koji će nas po redu predstaviti za početak.